Drage moje gledateljice i gledatelji, evo me u Ličkom Lešću na željezničkom kolodvoru. Da budem iskren, već sam se zaželio HŽ Cargo dizel električne lokomotive. Ni ne sjećam se kad sam je zadnji put snimio, evo, igrom slučaja ne mogu se poklopiti te točke, ali evo sad sam ovdje i očekujemo svake sekunde ulaz u željezničku stanicu Ličko Lešće. Znači taj miris, tu tutnjevinu, tu silu koja će sad protutnjat. Evo, samo što nije došao. Nadam se da će biti dobar snimak. Ovdje imamo još jednu lokomotivu. Križanje je u tijeku, ali nema ništa do onog. Evo je, čuje se. Čuje se. A kako tutnja. Čujete ovo? To nema. To je to. A? Kako prede. Evo je, još malo. Uf, dugo te čuo nisam. Nezamjenjiv zvuk. Pogledajte ovo, a? To je to. Neprocjenjivo nešto. Ovaj miris dizela.